Kako koristiti Staff IO? Kako kupiti video media token prvi video media token u povijesti koji se zove uh, Charles kako ga kupiti na Stav i pokazat ću vam korak po korak. Danas je prvi put u povijesti ova mogućnost uh, pokazana svijetu. I evo ja sam upravo se počastio. Na dva načina sam kupao tako da vas pozivam da ostanete do kraja. Kupao sam sa kreditnom karticom, kupao sam sa Cardano tokenima. Charles kao Charles nije važan. Da li će on ići gore, da li će ići dolje, nakon što se sve rasproda, da li će mu cijena divljati, da li ćemo mi to možda prodati malo skuplje na tržištu. Nije uopće važno da li će mu cijena padati ili rasti. Važna je tehnologija koju oni pokazuju sa ovim projektom Važnja budućnost koja dolazi i kroz ovu priču, kroz Charlesa, oni će pokazati svijetu šta oni mogu i šta su sposobni. U dvije crtice samo da vam kažem, Charles je prvi video media token na svijetu, kao što imate mimove, kao što imate svakakve tokene koje nemaju nikakvu svrhu, ovdje kad ste vlasnik tokena, vlasnik ste videa, token je video. Nevjerojatna stvar, sutra je velika mogućnost za glazbenike, velika mogućnost za ljude koji rade filmove, za podkastere i tako dalje da mogu napraviti doslovno 1 milijon epizoda, pustiti na mintanje tu epizodu, samo vlasnici epizode mogu gledati, hoćete vi kupiti tisuću epizoda ili jednu, nema veze kad su sve s sold niko ne može gledati osim vas, a vi tu epizodu možete tradati na Dexu, možete kasnije preprodavati po ko zna kojim cijenama, tako, ne priča, ali ajmo da se vratimo korak unatrag, samo vam želim pokazati da ne idemo u sto drugih tema koje smo prošli korak po korak, kako kupiti Charles ili kako kupiti bilo što na platformi Stuff.com. Točka Prije nego što nastavimo, o stafu nećemo puno pričati, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno pitaju me ljudi gdje kupiti token staf, u ovom trenutku isključivo na mjenjašnici MEXC. Ako nemate nalog na mjenjašnici MEXC, a zanima vas 0% naknada kad kupujete kriptovalute, onda si možete napraviti nalog, čeka vas link u opisu ovoga videa za MEXC 0% kod kupovina, ne znam koliko vam uzimaju vaše mjenjašnice, ako želite iskoristiti ovu veliku mogućnost na MEXC-u, link vam je ispod, a mi idemo kupovati. Charles na platformi staff.io. Ok, ja sam ovdje jedan korak preskočio, ovo je jako važno, zaboravio sam uključiti snimanje ekrana, tako da vam moram prvo reći prije ovog koraka šta sam napravio step by step da vas provedem. Išao sam raditi novi account samo za vas da vam pokažem. Uglavnom, napravio sam sljedeće, otišao sam preko Google Chroma www.staff.io. Tamo mi je ponudilo da se logiram ili da napravim sign up. Ja sam se išao prvi puta registrirati. E, ponudilo mi je kako se želim registrirati. Da li se želim registrirati preko e, google Facebooka, facebook e-maila ili tako dalje. Ja sam odabrao Apple. Odabrao sam svoj Apple ID. Nakon toga mi je Bacilo me na sljedeći korak gdje sam trebao sa svojim mobitelom skenirati QR kod da bi potvrdio identitet pomoću svog Apple ID-a, odabrao sam svoje kripto teme znači mail kao nalog i sada se meni kreirao ovaj kripto teme nalog na staff.io. To je znači sada imamo nalog i sada trebamo šta napraviti? Trebamo spojiti svoj novčanik. Imamo ovdje opciju koja se zove connect wallet, kliknemo na connect wallet i na sljedećem koraku on nama nudi Giro Wallet, Pera Wallet, uglavnom ja imam Giro Wallet, ne znam da li ste vi korisnici Giro o, tamo gore, evo ovdje ću vam pokazati, vidite, vidite, li gore ekstenziju, samo sekunde ovako da se bolje vidi, evo ovo je tu ekstenzija od Giro Walleta koju ja imam, koju ja imam na svome, na svome uglavnom ja ću sada odabrati ovdje Giro Wallet Connect. Idemo se spojiti, Iskočio mi jedan pop-up prozor, idem se spojiti na svoj girovolet. U gornjem uglu znači prikazuje moje prikazuje moje stanje trenutno koliko ja imam staffa i tako dalje. Ja sad ovdje idem da znači find some cool stuff here, kliknemo ovdje da pronađemo koje su to cool staff koje mi možemo kupiti. Vraća nas na početnu stranicu i sada ovdje imamo about stuff. Evo ga, ovdje krenula je priča. Charles Haskinson token Charles koji je ujedno i video media token i sada je 11 sati 3 minute, prodaja je krenula prije 3 minute, tako da ću ja sada ovdje ovaj ću vas kroz sljedeće korake. Prije toga poziv, opalite jedan like. Hvala vam najljepša. Opalite jedan like. Hvala vam lijepo. Respekt, poštovanje za sve vas koji cijenite ovaj trud, rad, zalaganje, ne noći, sve ovo putovanje koje dijelimo zajedno. Eto, hvala vam od srca, opalite jedan jedini like na ovaj video, evo ja vam se iskreno zahvaljujem na podršci. Idemo dalje, idemo nabaviti Charles Media Token, kliknit ćemo ovdje na About Stuff i sada ovdje imamo opciju Play Trailer, bla bla bla, 2 dolara, 5 kardana, ovo ono, prvi video Media Token, u ovu priču nećemo ulaziti jer smo već dosadni, smo sami sebi prošli, smo tisuću puta, sve to, kako cijela ta stvar izgleda, e, imamo opciju buy. Evo je ovdje meni iznad glave, ja ću stisnuti opciju buy. Malo ga loada i koji blockchain želite koristiti da bi mintali ovaj video. E, nudi mi Cardano, naravno ja ću stisnuti continue. Ok, e sad mi nudi da li želim kreditna kartica ili da platim sa Cardano ADA. Ajmo sada prvo kupiti sa kreditnom karticom. Znači, zato jer ovaj projekt će eksplodirati na najjače onog trena kad ga budu koristili ljudi koji najmanje razumiju blockchain tehnologiju, kad ovaj projekt bude radio stotine milijuna dolara profita, kada vaša baka bude kupila knjigu sa karticom, film sa karticom, spot sa karticom i tako dalje, a da i ne zna kako stvari funkcioniraju u Tako da, ajmo ovu prvu kupovinu ću obaviti sa dolarima, sa karticom i evo stavit ću da sam spreman potrošiti, šta ja znam, evo 10 dolara. 10 dolara smo stavili da želimo potrošiti. Dobit ćemo 1000 videa. Za 10 dolara 1000 videa. Ajmo continue. Kliknemo continue. E, 9 minuta imam da zaključim ovu transakciju. Nudi mi Visa, American, kreditne kartice. I kaže klikni create wallet da bi kreirao new libra library to store your digital media. Znači idemo na sljedeći korak. E, create wallet. Ili stavite vašu Cardano adresu. Ja ću ovdje staviti create wallet. Idemo na create wallet sad moram kreirati pin. Sad moram kreirati pin. Kreirali smo pin. To ćete vi svako za sebe. Continue. Imamo 8 minuta i 37 sekundi. Plati se kreditnom karticom. I evo nas, sad nas je dovelo ovdje. Ok, sad sam dobio ovdje poruku da mi se zahvaljuju na mojoj kupovini. Ovdje je moj video. Ok, mint again, go to my stuff. Ok, vratit ćemo se sada na my stuff, sad smo prošli ovaj prvi postupak, postupak kako kupiti sa karticom. Onaj dio sam vam prekrio, čisto nema potrebe da vidite kojim je broj računa, kojeg mjeseca mi ističe kartica i tako dalje. Čisto da znate, to ćete svatko od vas za sebe uh, napraviti da vidite točno koliko je postupak jednostavan. Samo da vidimo dalje ovdje kad kliknemo ovaj reveal, evo ga, on je tu, go to my stuff. Idemo to my staff, go to library. Evo ga, video. Tisuću komada imam tu, mogu poslat, mogu gledat. Kad kliknem na watch, Naravno neću ga pokrenuti ovdje da ne bi prekršio neke njihova pravila, ne daj Bože da što je napravim krivo. Uglavnom, ovo je postupak koji smo napravili kad smo kupovali sa karticom i imamo tisuću komada stafa. Idemo dalje, idemo dalje, idemo na back. Mint again, idemo kupiti još. Mintamo opet. Sada biramo Cardano. Stisnit ćemo Continue. Sad ćemo platiti sa Cardano. Kliknuli smo Cardano. Koliko želimo potrošiti? Stavit ćemo koliko ćemo potrošiti? 10 kardana. 10 Cardana. Znači stavit ćemo 10 plus 2 koja će mi se vratiti sa videima. Ukupno ću dobiti 322 videa. Idemo na Continue imam 20 minuta i 58 sekundi da pošaljem 12 kardana na ovu adresu. Ili ako imate na nekom drugom voletu, onda možete skenirati ovaj QR kod i poslati, uh, poslati, 12 kardana. Znači ja ću sebi staviti ovdje, kopirat ću si adresu i sada idem sebi gore u ekstenziju gdje je moj giro volet. Sad ćemo pričekat kako ide proces ovdje, koliko treba transakciji da se odradi. Išlo je brzo, 20 sekundi, Cardano je otišao, plaćeno i upravo sam dobio 322 videa i sada sam vlasnik još 322 videa koja sam kupio pomoću pomoću ovoga, pomoću kardana. Vratimo se na go to my stuff da vidimo kakvo mi je stanje. Ukupno imam 1322 komada. Vrlo jednostavno. Sa istim ovim nalogom, sa istim ovim nalogom idem se probati logirati na svoju aplikaciju koju sam skinuo da vidimo kako stvar izgleda na aplikaciji. Može? Skinuo sam aplikaciju, evo je ovdje, stav.io zbog green screena izgleda malo drugačije, međutim evo kliknit ćemo na aplikaciju ovaj, idemo na login. Kad smo kliknuli login, znači opet mi nudi sve one, sve one, opcije, znači Facebook, Google, X, Twitter, Apple ili dolje e-mail i tako dalje. Ja ću kliknuti da se želim logirati s pomoću Apple-a. Ovdje mi traži znači, korak da nastavi, malo da mi ovo lice skenira. Kad mi je skeniralo lice, baca me natrag u samu aplikaciju i evo ovdje u mom library ja imam samo da osvježimo. Evo, čeka me moj, čeka me moj dragi About Stuff, čeka me video o Charles Haskinsonu koji sam kupio, čeka me u library. To vam je znači Stuff.io aplikacija. Kad kliknem na to About Stuff, da vidimo dalje, stisnem play, malo premotam, ja sam vlasnik videa. Ja sam vlasnik videa i ne može ga gledati nitko, nego samo osoba koja ga posjeduje. Ukratko, ako vam je ovo bilo od pomoći, opalite like dolje, prokomentirajte vaše mišljenje o ovom projektu, da li ste holder, niste holder, što vam se sviđa, šta vam se ne sviđa. Ako si želite ovaj, kupiti stav tokene, u ovom trenutku možete ih kupiti isključivo na mjenjačnici MEXC, ovaj projekt još nigdje drugdje nije ulistan. A ako vas zanima da imate 0% naknadu na MEXC kod bilo kakve kupovine kriptovaluta, e onda vas čeka dolje link u opisu ovog videa. Ako još nemate nalog na MEXC, možete si ga napraviti tamo i iskoristiti ovu mogućnost dok druge menjašnice eto, pljačkaju, MEXC trenutno ima tu opciju vrhunsku 0%, ali kažem vam, i kad kupite i tamo bilo koje kriptovalute, ipak ih vi pošaljite na svoj novčanik, jer već smo naučili najvažniju lekciju u kriptu samo dok je na novčaniku, je sigurno.